Za 33.666 glasača u Kalesiji je jutros otvoreno 51 redovno biračko mjesto i jedno u odsustvu. Obezbjeđena su i dva mobilna tima za glasače koji zbog zdravstvenih razloga nisu bili u prilici izaći na birališta. U Kalesiji nije zabilježeno kršenje izbornog procesa, ispoštovane su i higijensko-epidemiološke mjere, zbog kojih je i ostavljena mogućnost glasanja nakon 19 sati. Svi oni birači koji se u 19 sati zateknu na biračkom mjestu, bio to 1, 50, 100 ili više, će moći ostvariti svoje biračko pravo na način da će u 19 sati predsjednik biračkog odbora odrediti jednog člana biračkog odbora koji će na kraj reda koji se nalazi, i svi koji se nalaze u tom redu moći ostvariti svoje biračko pravo i glasati. Birači u Kalesiji koji su danas obavili svoju građansku dužnost očekuju boljitak. Pa očekujemo da će biti bolji. Pa dobro, najviše za omladinu. Očekujem promjene na bolji. Očekujem da će biti veća izlaznost, da mladi neće biti tako pasivni, da će pokazati svoje znanje, da će izaći na izbore i podržati svog kandidata za načelnika, također listu za općinsko vijeće, da neće samo misliti odlasku za Njemačku i na strane zemlje. Otvaranje birališta u Sapni obavljeno je na vrijeme. Na 10 lokacija u ovoj općini smješteno je 15 biračkih mjesta. Po izvodu iz centralnog biračkog spisa koje Centralna izborna komisija izdaje, imamo 10.193 birača, za COVID mobilni tim, odnosno to je posebni mobilni tim za ljude koji se nalaze u izolaciji, ima 18 birača koji su podnijeli zahtjev i imaju rješenje od komunalnog inspektora da su u izolaciji ili da su pozitivni na virus COVID. Ispoštovane su i higijensko-epidemiološke mjere, a dva mobilna i jedan COVID tim svoj posao završili su do 17 sati i 30 minuta. Očekivanja birača podijeljena su. Ne očekujem ništa poboljšanje. Očekujem isto koji do sad, što je bilo. Da nam bude bolje. Ništa. Kupi, isto sam ja sve. Izlaznost birača u Sapni do 15 sati iznosila je 39,96%.